Kako bi se povećao broj energetski obnovljenih kuća u Hrvatskoj i smanjile emisije CO2, Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost ove godine osigurao je 300 milijuna kuna. Radi se o nastavku provedbe programa sufinanciranja energetske obnove obiteljskih kuća. Pa naša je procjena da ćemo sa ovim sredstvima obnoviti preko 4000 kuća. I ovdje je bitno naglasiti da ovo nije jednom u životu prilika. Mi sa ovim pozivima planiramo nastaviti stvarno u kontinuitetu i svake godine sve do 2030. minimalno objavljivati pozive, tako da svi oni koji možda ove godine se ne stignu pripremiti mogu odahnuti, jer će i sljedeće godine biti prilika za prijavu. Neke dokumente za prijavu poput izvješća o energetskom pregledu i energetskog certifikata možete dati izraditi već sada, jer vrijede više od godinu dana ako nakon njihova izdavanja na kući nije bilo dodatnih građevinskih radova. Fond sufinancira 60% investicije, a za cjelovitu obnovu maksimalan iznos je 204 tisuće kuna. Ona obuhvaća obnovu građevinskih elemenata vanjske ovojnice kuće i uz to ugradnju sustava obnovljivih izvora energije. To mogu biti sustavi za proizvodnju energije za grijanje ili hlađenje ili fotonaponske elektrane za proizvodnju električne energije. Druga razina aktivnosti su samo pojedinačne građevinske mjere, znači mjere koje se mogu odnositi na primjer na postavljanje fasade, na zamjeru vanjske stolarije ili slično. A treća je za one kuće koje ne trebaju zapravo građevinsku obnovu, znači kuće koje već imaju dobra energetska svojstva, najviših su energetskih razreda i za njih su predviđena sufinanciranja samo mjera ugradnje obnovljivih izvora energije. Osnovni uvjeti za prijavu na javni poziv fonda su sljedeći. Kuća mora biti u privatnom vlasništvu ili suvlasništvu, imati valjanu građevinsku dozvolu, najviše 3 stambene jedinice ili bruto površinu do 600 kvadrata, a više od 50% bruto podne površine mora biti namijenjeno za stanovanje. Zatim je bitan uvjet da taj vlasnik, odnosno naš prijavitelj, ima i prijavljeno prebivalište na adresi kuće, što je mogao napraviti ukupno 30 dana od dana kada će izvršiti nama svoju prijavu. Energetski obnovljene kuće izgledaju ljepše izvana i iznutra. Uz to dobrobit može biti itekako vidljiva i na mjesečnim troškovima za kućne režije. A povrat same investicije, na primjer obnove fasade, moguće je u roku od nekoliko godina, pojašnjavaju nam iz HUPFAS-a, hrvatske udruge koja okuplja 18 renomiranih proizvođača toplinsko-fasadnih sustava, a svojim smjernicama pomaže projektantima, izvođačima, investitorima i svim sudionicima energetske obnove. Kad govorimo o energetskoj uštedi, dakle same investicije, vi kada ugradite 12 ili 14 cm toplinsko-izolacijskog materijala na vanjsku ovojnicu, odnosno pročelje zgrade, investicija može sad doseći i do 100.000 kuna, ako govorimo o toj kući od nekak 250 kvadrata površine, ali taj povrat putem umanjenih računa za grijanje, a znamo i sami da i grijanje i ogrjevni proizvodi sve više poskupljuju, onda je rok povrata nekakvih, mogli bismo zaključiti na nekakvih 5 godina. Obiteljske kuće čine 65% stambenog fonda u Hrvatskoj, koji je odgovoran za 40% od ukupne potrošnje energije na nacionalnoj razini. Najviše ih je izgrađeno prije 1987. godine, te nemaju gotovo nikakvu ili samo minimalnu toplinsku izolaciju i spadaju pod energetski razred E i lošiji. Takve kuće troše 70% energije za grijanje, hlađenje i pripremu potrošne tople vode, pa ih je stoga potrebno energetski obnoviti. Otprilike 40% uštede energije donosi nova fasada, 30% krov, 20% prozori, a 15% dobro izolirani podovi.